Zdravo, zdravo, dragi moji. Veliki pozdrav za sve vas. Ukratko 191. epizoda. Seher konačno otkriva nevjerovatnu istinu. Da je njen prijatelj iz djetinjstva taj koji ima njenog voljenog nečaka. Nakon što joj kaže da li razumiješ kako je to kad ti neko nedostaje. Seher u velikim simbolovima zrne. Svaki dan sam u ovoj državi bez tebi i ovom je gradu. Mogu da okončam tvoju bol, Seher. Imam Jusufa. Ili ćemo živjeti zajedno cijeli život. Ili ćeš čeznuti sa svojim nečakom. Zauvijek. Tvoj je izbor. Čekat ću tvoju odluku. Teško da Seher može povjerovati. Iako su njih dvoje odrasli zajedno. Ne može da vjeruje jer su njih dvoje kao porodica. Ona mu je vjerovala. A on je Jusufa izložio velikoj opasnosti. Gdje se je pucalo. Seher mu je tada rekla. Ako Jusufu zafali dlaka s glavi, ubiću te vlastitim rukama. Selim koristi Jusufa da dođe do Seher. Ako sve želiš da bude dobro sa Jusufom, doći ćeš na adresu koju ti kaže. Selim je tako sretan i misli da je pobjedio. Govori Jusufu, tvoja tetka dolazi, ali samo će ona doći. Tvoj stric više neće biti s tobom. Tu ću biti ja. Ja, dva, tri. Jusuf se i dalje nada da će njegov stric doći da ga spasi od ovog lošeg čovjeka. Jer uvijek mu obećava, a što obećava, to ispuni. Selim ovo sve radi da bi se dočepao Sehera. Jaman zna da je on zaljubljen u nju i obećava joj da će doći do Jusufa, gdje god da se krije. Govoreći Seher, pronaći ću tog gada i natjerat ću ga da zažali zbog svega. Jaman je u dvorištu, Seher mu se pridružila. Plače i govori mu, ne mogu više podnijeti. Jednostavno ne mogu to izdržati. Iz glavi mi ne izlazi kako mi zvao tetka, ne ostavljaj me, molim te. Jamane, molim te, nađi ga. Seher gleda video. Selim je sa Jusufom. Selim joj kaže, pošto je on taj koga voliš, više od bilo koga, ti ćeš biti na tom mjestu i u to vrijeme. Kada ti kaže, hoće li Seher otići, a da nikome ne kaže? Ili će Jaman uhvatiti na vrijeme? Hoće li Adalat izbaciti Boru? I da li će Naslihan priznati? Da li Selim zove Iqbal za pomoć? Hoće li Iqbal predati paket i pomoći joj da napusti vilu? Da li će Iqbal pomoći Zuhalu? Ostaje nam da saznamo. Veliki pozdrav!